A kada je riječ o izgradnji sportske infrastrukture, tada sigurno je izgradnja gradskog bazena, na kojem smo izgradili gradski stadion Alpe-Zrdina, prvi prioritet. Mi smo sve varijante ispitali iz više kutova, a normalno da ću konačnu riječ u konačnici imati vijećnici gradskog vijeća kao najvišeg predstavničkog tijela grada Pule. Vi vrlo dobro znate da smo mi u ovoj godini osigurali u proračunu grada Pule 1.900.000 kuna za izradu projektne dokumentacije, normalno ciljem da se što kvalitetnije pripremi sam projekt bazena i oformljena je radna skupina, no 1.900.000 kuna definitivno nije dovoljno da gradi gradski bazen i zato smo od samog starta rekli da će tu investiciju nositi Pula Sports kao gradska tvrtka koja je bila nositelj investicije za izgradnju gradskog stadiona Alpe-Zrdina. Dakle, kad govorimo o zatvorenom gradskom bazenu, onda govorimo o 4 moguće opcije. Svaka opcija, odnosno svaka veličina bazena, ima svoj investicijski trošak i svaka opcija, nakon što se bazen izgradi, ima i svoj trošak održavanja. Dakle, bazen 33x25 metara, čisto, bez dodatnih manjih bazena je negdje oko 30 milijuna kuna. Bazen 33x25, kao jedna srednja opcija, sa dodatnim bazenima za djecu i neprivatne osobe s posebnim potrebama, je negdje oko 36 milijuna kuna. Bazen 50x25 metara, bez dodatnih sadržaja, je negdje oko 43 milijuna kuna. I 50x25 plus dodatni manji bazeni dođe negdje oko 52 milijuna kuna. Dakle, to je procjena temeljem projektanata koliki je taj okvir u kojem se mi krećemo. Dakle, struka kaže da je lokacija sportskog centra Veruda optimalna iz razloga što postoji sva potrebna infrastruktura. Ono što sam građanima obećao to ću izvršiti, pa da će se početi graditi i izgraditi u ovom mandatu. I ono što sam vijećnicima gradskog vijeća također obećao, kad budemo imali detaljne sve podatke i informacije, da bi oni mogli donijeti najkvalitetniju odluku za sve građane grada Pule, imat ćemo dakle i samu tematsku sjednicu gradskog vijeća. Dakle, za javnu nabavu za kredit će biti sigurno potrebno 2 mjeseca. Javna nabava za izbor izvođača radova isto tako negdje oko 2 mjeseca, 67 dana otprilike to traje. Ja očekujem da ćemo mi to na zimu početi raditi fizički. Pa mislim da je najizglednije ono što, dakle, struka predlaže i što zadovoljava sigurno potrebe grada Pule, to je bazen za održavanje vaterpolo utakmice, to je 33x25 metara, sa dodatnim manjim bazenima za djecu, osobe sa posebnim potrebama i neplivače. To se meni čini optimalna veličina za potrebe građana grada Pule i nešto što držim da bi naš proračun mogao podnijeti bez ukidanja stečenih prava i bez povećanja bilo kakvih nameta. Mi kao gradska uprava redovito provodimo istraživanja o potrebama građana grada Pule. Dakle, vi ukoliko želite dobiti jedno kvalitetno rješenje i saznanje što građani o nečemu misle, onda naručite istraživanje. Istraživanje provode, dakle, agencije koje su za to specijalizirane, jer je to nešto što mora biti vjerodostojno. Dakle, naručitelj je grad Pula, to je nedvojbeno, i kažem još jednom, to redovito činimo, a za mene je ovo prevažna tema da bi mogli doći sa nekakvim samo osobnim mišljenjem, shvaćanjem, bez jedne podloge, što građani doista o tome misle. Jer mi smo ovdje upravo svi građani, jel tako? Prema tome, unutar istraživanja obuhvaćene su sve varijante i građani, normalno kad budemo dobili sve podatke da ćemo to i predstaviti, pred svega gradskim vijećnicima, ali i široj javnosti, naša gradska vijeća su otvorena, dakle, ostalima građana glede potrebe za bazenom, glede
troškova, glede održavanja, dakle jednostavno takvo jedno istraživanje će dati nama i gradskoj upravi, ali i gradskim vijećnicima jednako tako smjernice što građani o tome misle. Ono s čime se mi vozimo, dakle da konstantno nastojimo upravo od strane struke dobiti sve adekvatne podatke i pokazatelji i koja je optimalna lokacija i što je za grad Pulu optimalno kad govorimo o samoj veličini gradskog bazena, a kao što sam i najavio, konačnu odluku donijeti će dakle gradski vijećnici grada Pule. Grad Pula konstantno provodi istraživanja potreba svojih građana, dakle mi doista želimo znati što građani o tome misle, ne samo zainteresirani sportski klubovi, već upravo građani koji pune gradski proračun, jer prihodi grada su ograničeni, dakle gradski proračun nije neiscrpan. Mi moramo znati koliko toga mi doista možemo putem proračuna financirati. To je kao i domaćinstvo. Imamo svoje prihode, tako imamo i grad svoje prihode. Ukoliko želite povećati neke rashode, onda ste dužni ili osigurati dodatne prihode, ili unutar postojećeg budžeta kućnoga nešto si uskratiti. Prema tome, bazen sigurno nešto košta. Znamo da je to prvi prioritet kad govorimo o sportskoj infrastrukturi u gradu Puli i mi ćemo ga izgraditi, ali želimo ga izgraditi na zadovoljstvo svih građana i želimo ga napraviti na način da je on ekonomski održiv i da nije dugoročno opterećenje za sami gradski proračun. Dakle, 33 metara je adekvatan bazen i za vaterpolo i za plivače. Sigurno da je olimpijski bazen 50-metarski nešto što je najveće, ali je i najskuplje. Prema tome mi moramo biti racionalni, čvrsto na zemlji i vidjeti što grad može priuštiti svojim građanima bez da dodatno zadire u postojeći društveni standard i bez da zadire u povećanje bilo kakvih nameta.